crvenu podmornicu. Skupina ronilaca okupljenih na portalu Podvodni.hr pokrenula je edukativno upozoravajuću akciju o važnosti isticanja i poštivanja inače i zakonom obavezne crveno-bijele bove na mjestu ronjenja. Kad je na moru signalna plutača, brod joj ne smije prići bliže od 100 metara. Zakon strogo nalaže i da se ne smije ploviti bliže od 50 metara od obale, glisirati čak 300. No to što je na papiru treba doći i do glava onih na gliserima i skuterima. Vedrana, Tomo i Miro članovi su Splitskog kluba za športski ribolov. Ništa se ovaj put ne lovi, no bova je uvijek tu. Pratimo ih na trening. Uvala Kašuni, južna strana Marjana. Roni se na dah, po konopu. Dubina nije neka, tek 15 metara, no rone, u tome je bit, bez imalo zraka u plućima. To je najvažnija vježba koju poznajemo danas za pripremu za velike dubine. Kako se to isprazne pluća i onda na čemu čovjek uopće izdrži? Pa teško je prvo sam sebe prisiliti da zaroniš sa praznim plućima, zato je to protuprirodno, jel? A kad se nauči na taj osjećaj, onda je jako dobar osjećaj. I normalno sa tom vježbom se aklimatiziramo u biti za velike dubine. Mi na primjer ćemo tu roniti na možda do 10 metara praznih pluća i to vam je kao da ste napravili zaron preko 70 metara u dubinu. Bez zraka se niz konop spušta i Tomo Vrdoljak. Hrvatski je rekorder u ronjenju na dah bez pomoći peraja ili druge potiskujuće opreme. Plan mu je ovo ljeto oboriti vlastiti rekord od 58 metara. Učinit će to na olupini američkog bombardera B-17 potonulo kraj Visa prije 7 desetljeća na dubinu od 72 metra. Usnula leteća tvrđava bit će tek jedna od 8 olupina do kojih će se Tomo spuštati samo na dah i bez peraja. Ja sam htio jednostavno napraviti nešto novo i nešto atraktivno. Niko to nije do sada pokušao, niti je napravio rekord na jednu od olupina, tako da sam ja htio napraviti nešto to novo. I kako se uopće može pripremati čovjek za tako zahtjevne stvari? A gledajte, cijelu godinu se mi pripremamo sa treninzima na suho i sad ovo kad dođe ovaj period od 2 mjeseca prije samog urona odemo u more i treniramo u moru. Po istom konopu vježba i Miro. Nema puno apneaškoga staža, no već je opčinjen. Krivo je more i Vedrana Vidović. Međunarodna sutkinja i instruktorica ronjenja na dahu niti 10 godina oborila je 12 nacionalnih rekorda i istodobno držala rekorde AIDE u svih 5 dubinskih disciplina. Za prošlu je godinu po AIDI hrvatska prvakinja u konstantu. Pravi je uzor svojim tečajcima. Vedrana, staložena osoba, super potkovana teorijom i praksom. Što se tiče ovoga područja, broj 1. Nema klećanja na žalu za neposlušne. Nema. Nema žala. Nema žala, ali ima šala. Naši prijatelji oko bove napominju da je dobra zabava osnova ronjenja na dah. Ne treba se biti ni dug, ni brz, ni s velikim plućima, niti sanjati bezdane. Užitak, spokoj, sreću, sve to more daje i na malim dubinama. Vjerujem da ne treba puno objašnjavati kad vidite levandu u mojoj ruci i polja levande oko nas, da nas je put doveo na otok Hvar, točnije u Velograblje, gdje se još od 1928. godine počinje sustavno saditi levanda i proizvoditi ulje od levande. Vrlo brzo to mjesto je postalo glavno središte Dalmacije za